Ne, nije me iznenadilo, očekivao sam da će biti izvanredna sjednica. Mislite da će biti dosta materijala za prošlu sjednicu? Biće prvi dan prva točka, drugi dan druga točka i treći dan glasanje. Rasprava će vjerojatno trajati dok bude zainteresiran i za raspravu. Kakav zaključak te izvanredne sjednice očekuje? Razmotrit ćemo ovo što je predložio predsjednik Republike, a možda ćemo dodati i još neki svoj zaključak, o tome ćemo na sjednici kluba odlučiti. Očekujete li njega na sjednici? Pravo pitanje nije hoće li doći Zoran Milanović, nego hoće li otići Andrej Plenković, što privode to bolje. Mislite li da je to realno očekivati? Da, ode Andrej Plenković. To je realno za očekivati sa realnim promišljanjima. To će se dogoditi na parlamentarnim izborima, kad oni budu.